da generalno u školama, evo trenutačno ministrice, vi ste upoznati više s time, mi znamo, evo, bila je online nastava, koliko je polučila uspjeha, koliko nije, ja kao majka osobno smatram da nije pretjerano polučila, jer mi roditelji smo preuzeli na sebe veliku odgovornost, ja imam dvije cure koje idu u isti razred, pa mi je bilo lakše s njima raditi, a zamislite ljude koji imaju prvi, drugi, peti, sedmi i više i neke druge kombinacije razreda, trebalo je to stvarno ispratiti. Međutim, ono što sam htjela naglasiti je kako će to utjecati, cjelokupna ova situacija, kako će utjecati na psihološko zdravlje, znači djece, jer znamo, mislim, ograničenja, svašta nešto gdje mi učimo socijalizacije, a sad ih učimo desocijalizacije, pa me zanima evo i vaše mišljenje o tome. Ono što bih još voljela postaviti pitanje, mislim se vama, vi ste bili s ovim roditeljima, ono što sam vam ja i ranije spominjala, znači dole ljudi koji žive u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, a idu znači, u školu u HNŽ-u dole na Polugu, ne znam jeste li, znam da ste trebali s njima obaviti sastanak, pa me zanima kakva je sve riješeno. E, super, čestitam, svaka čast. Prije svega lijep pozdrav svima, ali evo raznorazni komentari jer su me malo iz vas istaknuli. Ja stvarno očekivam da će vas biti zainteresiranijih za obrazovanje, ali evo niko pitanja osim predsjednika i ja vam se u to ime zahvaljujem. Polemizira se znači evo i ove konkretne maske kod djece, po portalima se šire istine, ali ima momenata kad imamo i neistina, pa i onda koliko sad traje, kako će ovo sve biti, šta je trebalo, šta nije trebalo. Ja sam pripremila nekako izvješće u najkraćoj mogućoj formi, pa ako nemate ništa protiv, ja bih vam samo kazala, odnosno pročitala kako smo i šta smo uradili i kako se odvija sustav obrazovanja. Hvala lijepo. Znači, nastavna školska godina je počela 7. rujna, u svim osnovnim i srednjim školama u županiji. Preko ljeta se intenzivno radilo na pripremama ove školske godine na način da je ministarstvo organiziralo i provelo osnovnu informatičku obuku za sve djelatnike škola, u suradnji sa IT centrom sveučilišta u Mostaru organiziralo naprednu obuku za djelatnike škola, izradilo izvedene planove i programe za osnovne i srednje škole za ovu školsku godinu gdje smo sastavili radne skupine učitelja i nastavnika koji su dali prijedloge da se gradivo koje je trebalo biti obrađeno u razdoblju od 3. do 6. mjeseca ponovi na početku ove školske godine jer je neophodno za daljnje školovanje učenika. Ideja izvedenih nastavnih planova i programa koje bi koristile sve škole na razini županije je preduvjet za lakše organiziranje nastave bilo u fizičkom obliku i bilo kroz nastavu na daljinu. Bitno je naglasiti da to nije napravila ni jedna županija u BiH, pa čak ni Republika Hrvatska, što su njihovi obrazovni djelatnici naveli kao propis svojih ministarstava. Zavod za javno zdravstvo je izdao smjernice i preporuke za rad osnovnih i srednjih škola, a čime su svi ravnatelji upoznati te zaduženi da na razini svojih škola organiziraju nastavu na način da je maksimalni broj učenika u odjelu 15, da učenici pohađaju nastavu u skupinama, gdje su odjeli morali biti prepolovljeni zbog broja učenika, ne svaki, ali ovi koji su veći, i znači da su išli svako drugi dan, jedna polovica, jedan drugi dan. Školski sat je u trajanju 40 minuta. Pored toga, škole su bile zadužene napraviti i dostaviti ministarstvo do početka nastavne godine i imenovan krizni tim na razini svake škole. Krizni tim bi trebalo biti u sastavu ravnatelj, pedagog, dva učitelja i nastavnika, predsjednik sindikalne podružnice, jedan predstavnik roditelja, za sve članove timova potrebno je dostaviti ime i prezime te kontakt. Krizni plan u slučaju pojave virusa u školi te s točno navedenim procedurama o ponašanju uključenih osoba, informacije o sigurnoj prostoriji u kojoj bi učenik bio smješten u slučaju pojave nekog simptoma do dolaska roditelja, uz obvezno prisustvo djelatnika škole, plan ulaska učenika u školu kao i izlaska, poželjno bi bilo napraviti plan prema kojem bi se napravio raspored ulazaka i izlazaka na različite ulaze u škole ako ta škola uopće ima više od jednog, ali većina ima. Informacije o osiguranom razmaku propisanim mjerama u svim učionicama.
Dalje, pravila ponašanja učenika u zajedničkim prostorijama škole na vanjskom prostoru, pravila ponašanja zaposlenika škole u zajedničkim prostorijama škole. Zadužili smo sve učitelje i nastavnike koji u sklopu svog radnog vremena mogu pripremati sadržaj za učenike koji iz određenih razloga ne pohađaju redovnu nastavu. Materijal će se objavljivati na zajedničkoj platformi koja je omogućena u sklopu projekta digitalizacije škola koja se provodi u suradnji sa sveučilištem u Mostaru. Škole uredno dostavljaju izvješća o stanjima škole, najmanje jednom tjedno. Djelatnici ministarstva redovno obilaze škole kako bi pratili poštivanje mjera unutar škola, te ukoliko se pojavi nova situacija, bili pravovremeno upoznati i u mogućnosti reagirati. Što se tiče upita vezanih za udžbenike, postupak se privodi kraju i očekujemo da će biti završen do kraja mjeseca, odnosno da će udžbenici do tada biti u školama. Svakako smo prema izrađenim izvedbenim nastavnim planovima i programima cijeli 9. mjesec planirali ponavljanje prošlogodišnjeg gradiva. Još jedna stvar koju sam evo izostavila, to su ove maske i ponovo naglašavam, djeca su imaju obavezu samo ih nositi na ulasku u školu i pri izlasku iz škole. Hvala lijepo. Zahvaljujem ministrice Miković, evo zastupnica Borovice. Ministrice, ja sam postavila pitanje, ovdje vam niste odgovorili, na koji način ste riješili, znači ovo dole za školom, jel to, znači će biti... A ne bi se o tome, evo. Aha, dobro. Nije dovoljno da je riješeno. Dobro, dovoljno da je riješeno, ali evo, mislim da bi i javnost interesiralo na koji način, ali dobro, postavila sam ja pitanje, znači šta mislite, evo, možda je to više za ministra Pejića, šta mislite o znači, tome kako ova situacija će utjecati na dječje zdravlje, znači psihološki se stvaraju, znači traume, po meni ne treba dizati paniku bez potrebe. Ali evo, zanima mi vaše mišljenje po tom pitanju, evo vi ste, znači netko iz struke. Kratko, ministre, to je to. Ovo vaše pitanje kako će utjecati koronavirus na zdravlje djece, na psihologiju djece, je pitanje koje ne traži odgovor, jer se definitivno na sve nas ovakva jedna stresna situacija psihološki djeluje, ovisno o našim predispozicijama i sklonostima. Znači, definitivno će koronavirus ostaviti taj jedan trag, što vi spominjete, i gospodarski, i zdravstveni, i ovaj psihološki, tako da mislim da je to jasno. Ova inicijativa koju sam ja podnijela, znači 28.5.2019. za dodjelu naknada za majke četvero i više djece. Nedavno se u medijima pojavila, znači ova obitelj iz dole iz Vitne. Ja sam osobno otišla u posjet obitelji Boras zajedno sa svojom kolegicom, gdje smo odnijeli znači, osnovne higijenske i namirnice toj obitelji, evo ono što smo mi od sebe mogli. Međutim, ono na što hoću referirati, mislim da bi stvarno trebalo biti potrebno da se ova inicijativa, ja ne znam dokle je došlo, gdje je došlo, nije sam dobila povrat uopće informacije za ovo, znači da se majkama sa četvero i više djece dodijeli status i dadne im se nekakva naknada da bi evo mogli koliko toliko imati nekakve pristojne uvjete za život, jer znamo da one s tolikim brojem djece niti mogu ići raditi, teško je i mislim da smo mi kao županija tu trebali dosta toga evo pokrenuti. Znam da je ova godina teška, znam da je situacija takva kakva je, ali evo mislim da moramo misliti na taj natalitet jer smanjuje nam se broj mladih ljudi, povećava nam se staro stanovništvo, mladi sposobni ljudi nam odlaze, moramo početi raditi na pronatalitetnoj politici. Hvala.